Nošeni sjajnom igrom Marijana Jelića, koji je postigao 12 golova, rukometaši Gospića ostvarili su iznimno vrijednu pobjedu u susretu 11. kola treće rukometne lige. Gospić je pobjedio ekipu Mladog Rudara iz Labina 31:27. Iako su gosti na poluvremenu vodili 14:12, sjajnom Jeliću u drugom dijelu sa 5 od ukupno 6 svojih pogodaka priključuje se Mate Pavelić. Nakon 11 kola i nakon 10 odigranih susreta, Gospić je na 10. mjestu sa 6 bodova. Pred njima je sada susret 12. kola, 10. prosinca gostuju kod jake ekipe Buja, koja se zametom dijeli prvo mjesto sa 20 bodova. Do kraja godine Gospićani će odigrati još jedan domaćinski susret, 18. prosinca, kada u Gospiću u sklopu 13. kola gostuje Vinodol, ekipa iz sredine ljestvice.